Dobrodošli u našu ordinaciju, gdje se brinemo o zdravlju vaših zuba i cijele usne šupljine. Naš cilj je rješavanje stomatoloških problema bez boli i nelagode, uz postizanje vrhunskih rezultata koji donose blistav osmijeh na vaše lice. Opremljeni smo vrhunskom tehnologijom i pružamo potpunu podršku tijekom cijele terapije, od prvog pregleda do završetka, uključujući i sve potrebne kontrole. S naprednom dijagnostikom i najnovijom tehnologijom imamo sve što nam je potrebno za uspješnu implantološku terapiju. Dr. Mladen Frntić ima preko 15 godina iskustva u implantologiji. Jedan je od prvih stomatologa koji je izvodio imediatnu implantaciju, što znači da se odmah nakon vađenja zuba postavlja implantat. Ovaj pristup omogućuje da strukture u čeljusti zarastaju zajedno, pružajući najstabilniju podlogu za trajne zube, a ujedno skraćujući vrijeme terapije i smanjuju troškove za pacijenta. Stručnost dr. Mladena Frntića pacijentima ulijeva povjerenje i sigurnost, a oni se opuštaju znajući da su uistinu u najboljim rukama. S više od 10.000 uspješno ugrađenih implantata, dr. Mladen Frntić ima bogato iskustvo u rješavanju i najkompleksnijih stomatoloških problema. Kontaktirajte nas već danas i napravite prvi korak prema zdravijem i ljepšem osmijehu.